Pozdravljamo ovdje sve prisutne članove udruge za hrvatsku povjesnicu i nama počasnog gosta gospodina Branka Bolića, koji je samo za ovu priliku došao počastiti nas svojim dolaskom i biti prisutan ovoj našoj izvještajnoj izbornoj skupini. Hvala lijepa, Nada. Evo, ja vas također pozdravljam u moje osobno ime i evo, nastavit ću, nadam se, voditi jednu vrlo sažetu i kratku sjednicu. Naime, osim što je ova sjednica, odnosno skupština, naša sjednica izvještajna i izborna, imamo još jednu jako važnu točku, a to je, kao što je kolegica Nada rekla, jedan susret sa gospodinom Brankom Polićem, pa se nadam da ćemo evo kroz ove nekakve uobičajene točke dnevnog reda proći. Da nastavi promicati vrijednosti naše zavičajne povijesti u kojoj baštinu židovskog naroda zauzima značajno mjesto. I tada počinjemo pripreme na zbirci o židovima u našičkom kraju koja je trajala potkraj 2008. i 10. srpnja 11. prosinca održane su dva sastanka autora sudionika na tom projektu. To je za 2008. Za 2009. povodom Dana grada Našice, Dana državnosti 18. lipnja 2009. udruga je u suradnji s Maticom Hrvatskom u Našicama organizirala predstavljanje povijesno-kulturne baštine Koprivnice i publikacije. Tijekom 2009. članovi udruge intenzivno su radili na istraživanju povijesti židova u našičkom kraju, što će u konačnici rezultirati zbornikom radova o židovima u našičkom kraju. Sastanak autora i suradnika na projektu održan je 27. kolovoza 2009. u prostorijama Zavičajnog muzeja Našice. Tijekom 2009. izvršena su potrebna istraživanja, arhivsko gradivo Državnog arhiva u Osijeku, arhivsko gradivo Zavičajnog muzeja Našice, zbirke gruntovnih knjiga Županijskog suda u Našicama itd. Objavljeni su i brojni, obavljeni su i brojni razgovori sa mještanima, suvremenicima zbivanja prije i tijekom Drugog svjetskog rata, konzultirana je i potrebna literatura. Članovi udruge su tijekom 2009. napravili reviziju spomenika na Našičkom groblju i na židovskom groblju. Uz potporu udruge za hrvatsku povjesnicu Našice, srednja škola Izidora Kušnjavog Našice uključila se u projekt Šafran. Naime, javna ustanova Spomen područje Jasenovac surađuje sa institucijom Holokaust na projektu Šafran u okviru kojega učenici osnovnih i srednjih škola diljem svijeta sa Lukovice Šafrana u spomen na milion i pol židovske djece i 1000 druge djece koje su stradale tijekom Holokausta. Lukovice su posađene 25. studenog 2009. na Našičkom groblju, posadili su i učenici 3. razreda gimnazije i poljoprivredne struke. Mi smo taj projekt u školi doveli do kraja i imamo prezentaciju toga projekta. Sad dalje samo nastavljamo s projektom. Ja kažem što planiramo tijekom ove godine, najprije vam se zahvaljuje, ali otkako ova udruga postoji, vjerojatno ja, kako kažem, moj novi ravnatelj, Nada u povijest, Nada iz povijesti. Najprije sam zajedno sa pokojnim profesorom Josipom Valerom, on je bio predsjednik, a ja tajnica u zadnjih 30 godina. I onda, evo, sad ovo moramo prihvatiti kako jeste. Vjerujte, u mojim izvještajima nije ni jedna desetina zahvaćena onoga što mi imamo u hodu poslova. Na relaciji Zavičajni muzej, srednja škola Našice, ali evo, mi svaki dan primamo nove mlade profesore, pa se ja nadam i jedna i druga osnovna škola i naša srednja, da ćemo to nekako uskladiti, pa da ćemo i poslove i zadatke podijeliti. Evo, samo zato prihvaćam, ako moram. Evo, a sada bih vam pojasnila što planiramo u ovoj 2010. Udruga je do sada, dakle tijekom ove 2010. sudjelovala u proslavi 101. godine rođenja akademika Stanka Bilinskog, položila vijenac prilikom otvaranja njegove biste u aleji Zavičajnih
dekana ispred srednje škole Izidora Kršnjava Našice. Zatim pridružila se inicijativi Zavičajnog muzeja za dodjelu javnog priznanja grada, nagrada za životno djelo, magistru profesoru Josipu Valeru posmrtno. Zatim ja sam s učenicima vodila ovaj sad projekt Šafran, je djelomično Zavičajni muzej, djelomično naša škola. Ali kako sam ja ta ista osoba, jednostavno ne mogu to podijeliti što za koga radim. Podom proslave Dana grada i Dana državnosti, udruga planira u suradnji s Ogrankom Matice Hrvatske održati 21. lipnja 2009. predstavljanje kulturno-povijesne baštine Slatine pod nazivom Živjeti u Slatini. Ono, imali smo Živjeti u Loku, Živjeti u Koprivnici, sad imamo Živjeti u Slatini, gdje će nam njihovi članovi udruge za hrvatsku povijesnicu doći predstaviti život u Slatini.